Završena je sanacija starog odlagališta Kaštijun vrijedna gotovo 29 milijuna kuna, odnosno nešto manje od 4 milijuna eura, a od čega su 85% bespovratna sredstva Europske unije. Danas je na Pulskom FET-u održana i završna konferencija o povodu dovršetka radova na sanaciji. Da podsjetimo, sanacija starog odlagališta obavljena je kako bi se spriječili potencijalni negativni utjecaji na okoliš i zdravlje ljudi, odnosno kako bi se zaštitile podzemne i površinske vode, smanjile emisije stakleničkih plinova i zaštitio i očuvao prirodni okoliš. Sanacija je trajala od 1. listopada prošle do sredine rujna ove godine. Što je sve u sklopu sanacije napravljeno, iznio je Danko Fundurulja, predstavnik projektanta tvrtke IPZ Uniprojekt Tera d.o.o. Na temelju istražnih radova došlo se do toga da je dno odlagališta bila crvenica koja je u pravilu bila vodonepropusna, 10 na minus 9 tu je vodonepropusna, znači spada u nepropusna tla i napravljeno je jedno brdo koje je na kraju kada je zatvoreno, uređeno kao jedan lijepi krajobraz, a da se onemogući dotjecanje nove vode u odlagališta, napravljena je vodonepropusna brtva po cijelom odlagalištu. Inače, na odlagalištima glavni problemi su plinovi koji nastaju, to su dva staklenička plina, ugljični dioksid i metan, koji odlaze u atmosferu. Izradom nepropusnog sloja spriječen je izlazak tih plinova u zrak i također prodiranje oborinske vode u tijelo odlagališta, tako da će nakon jedno dvije godine, godinu dana izostati nastajanje procjednih voda u potpunosti, a plinovi se skupljaju i vode se na baklju. 10% troškova sanacije osigurao je Vladin fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Pa tema je svakako sanacija i zatvaranje projekta Kaštijun. Njega smo prijavili skupa sa gradom Pulom na poziv koji je raspisalo naše Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja, gdje smo znači kroz ovaj projekt osigurali, ja bih rekla, 95% sufinanciranja za zatvaranje starog Kaštijuna, 85% bespovratnih EU sredstava i 10% od nacionalnih sredstava iz Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Završnu konferenciju o sanaciji starog odlagališta, koje je počelo sa radom daleke 1967. pratio je i prvi čovjek grada Pule. Pa mi govorimo dakle najprije o starom odlagalištu koje je sanirano 5,5 hektara. Na tom prostoru se evo gotovo 50 godina odlagao otpad, komunalni otpad i neopasni otpad. Statistika kaže preko 1,3 milijuna tona toga otpada, zaista u toliko godina puno. Evo, taj prostor je saniran. Ja sam sretan jer smo mi već odmah na početku moga mandata i odgodili te radove nakon ljeta zbog nesnosnih mirisa. To smo uspjeli dogovoriti i evo, sanacija je gotova. Danas ćemo dobiti završno izvješće, ali ono što je važno reći, dakle, u kontekstu zaštite ljudskog zdravlja, okoliša, održivog razvoja, to je jedna važna tema, to će postati sada napokon zeleni prostor, a nama je pobrinuti se da što bolje funkcionira odlagalište, centralno odlagalište otpada Kaštijun, koje funkcionira, kako funkcionira, sve bolje i bolje, rekao bih s novom upravom, evo, to je tema, ali međutim, danas je tema upravo sanacija starog odlagališta Kaštijun.